Svi studenti u ovu prostoriju došli su s istim ciljem, proširiti svoje vidike kako bi bili konkurentniji na tržištu rada. To im je ovaj put omogućila udruga Erasmus Student Network. Ovaj event je zapravo počeo već prošle godine kao inicijativa samo za članove naše udruge, znači za volontere, i bio je dosta manjeg opsega. I onda pošto je ova godina Europska godina vještina, smo nekako vidjeli mogućnost da konačno napravimo nešto veliko i za lokalnu zajednicu. Riječ je o Skills and Employability Weeku. To su 2 dana radionica za sve studente i mlade na kojima će oni moći naučiti neke nove vještine te ih kasnije upotrijebiti pri svojem zapošljavanju. Ono što mi želimo postići s ovim projektom da mladima pružimo besplatno neko početno znanje u tim stvarima koji mogu jako puno pomoći na tržištu rada i u njihovim karijerama kasnije i da potencijalno neko za sebe otkrije nešto novo što ga zanima pa da to kasnije krene razvijati. Razgovarali smo s jednom od predavačica na konferenciji, Majom Puškarić. Ona je stručnjakinja za LinkedIn koja pomaže ljudima da ostvare nove poslovne prilike preko te društvene mreže. Pa evo, jel smatrate da bi studenti trebali početi raditi već tokom studija da bi imali dobar neki start u svojoj budućoj karijeri ili po vašem mišljenju to nije ključno za uspješnost kasnije? Pa ja mislim da nije ključno za uspješnost, ali mislim da je svakako dobro i zbog razvijanja nekih vlastitih vještina, a i zbog pripreme danas-sutra za tržište rada. Osim toga, puno će vam lakše biti i dobiti neki prvi službeni posao, mada sve ono što radite i na faksu i kroz neke udruge, volontiranja, projekte, zapravo spada u vaše radno iskustvo. Pauza za kavu. Nakon svakog predavanja imali smo priliku napuniti baterije i prokomentirati naučeno jedni s drugima. Evo, završila je prva radionica, bila je dosta interaktivna, a tema je bila LinkedIn. Na njoj sam naučila kako mogu unaprijediti svoj profil. Kako ti je do sad bilo? Jel smatraš korisnim predavanje na koje si do sad odslušala? Evo, sada je bilo predavanje o LinkedInu. Veoma korisno što sam doznao je da je u naslov na profilu bitno dodati poziciju koju tražiš, koju želiš dodati, jer poslodavci preko toga zapravo traže potencijalne djelatnike. Glavni cilj ove dvodnevne konferencije je potaknuti mlade ljude grada Zagreba na razvijanje vještina i praćenje aktualnih trendova na tržištu rada. Kao što je i Maja rekla, prvi korak ka tome je otvorenost, kako nas ne bi bilo sram pokazati za što smo sve sposobni. Korak po korak, probijanjem tih vlastitih granica i zapravo pobjedom nad strahom, koji svi mi imamo, što će drugi ljudi reći ili misliti o nama, mi rušimo te barijere i sa svakim tim nekim izlaskom van, pogotovo na društvenim mrežama i pogotovo na LinkedInu recimo, vi zapravo pobjeđujete sami sebe i time postajete sve vidljiviji i svojim potencijalnim poslodavcima. Evo, počela je još jedna radionica, pa se ovdje isključujemo kako bi i mi mogli naučiti nešto novo. Pozdrav!